Bog svima, dragi svi, dobrodošli u Irena's Cro Cafe. Prošli mjesec smo govorili o prezentu u hrvatskom jeziku, a ovaj mjesec ćemo vidjeti seriju mini videa s nekim stvarima koje znaju zbunjivati učenike hrvatskog jezika. Pa idemo prvo početi s brojem 2. Odnosno dvije. 2 ili dvije? Koji je točno broj 2? Ok, idemo vidjeti na primjerima. 2 muškarca, 2 žene, 2 kafića, 2 pice. Kada koristimo 2, a kada 2? Broj 2 u hrvatskom jeziku se koristi s muškim rodom, odnosno sa srednjim rodom, a 2 se koristi, označava da slijedi riječ koja je ženskog roda. Dakle, sljedeći put kad se nađete u restoranu ili u kafiću i ako trebate naručiti picu, pizza je ženski rod, dakle rećete molim 2 pice. Ako trebate, na primjer, naručiti pivo, srednji rod, reći ćete molim 2 piva. Dragi svi, nadam se da vam je ovaj video pomogao. Više videa je dostupno na mom Patreon profilu. Provjerite Patreon profil za više videa, za više vježbi i pridružite se našoj Patreon zajednici. Hvala vam svima na gledanju i vidimo se drugi put. Ćao, čao!